Draga braćo, cijenjeni džemate, da budeš uzrok da neko krene pravim putem, bolje ti je, u jednoj verziji hadisa se veli od dunjaluka i svega što je na njemu, a u drugoj, bolje ti je nego da si vlasnik najbolje stoke. Ko poziva na pravi put, ima nagradu kao i onaj koji ga slijedi, s tim što ništa onome koji ga slijedi od nagrade umanjeno biti neće. Allah Dželešanuhu i njegovi meleki blagosiljaju onoga koji poučava ljude dobru. Uistinu, stanovnici nebesa i zemlje, čak mrav u svome skrovištu i riba u vodi, Allaha Dželešanuhu mole za onoga koji poučava ljude dobro. Ovi i brojni drugi hadisi podstiču nas na angažman, na aktivizam, traže od nas da budemo korisni, da činimo djela od kojih korist prelazi na druge. Poslanik Muhammed alejselam je također rekao da čovjek koji se miješa s ljudima, koji u svome mjestu vodi akcije i trpi prigovore od ljudi, bolji je od onoga koji to ne radi i nikakve prigovore ne trpi. Postoje ibadeti ograničenoga trajanja i ograničene koristi. Niko ne može reći da na fila, zikr, učenje Kur'ana nije ibadet. Naprotiv, to je važan, kod gospodara svjetova vrijedan ibadet, ali ibadet ograničenoga trajanja. Jer sa smrću pobožnjaka taj ibadet prestaje. Dok djelo čija se korist prenosi na drugoga traje, nagrada za njega teče, sve dok ta korist na zemlji egzistira. Budeš povod da neko krene pravim putem, nagrada ti se piše sve dok djelo koje si učinio zemljom hodi. Nekoga nečemu naučiš, slovu kuranskom, obredu islamskom, zanatu, zahvaljujući kojem će čovjek i porodica njegova u financijskom, ekonomskom smislu biti neovisni od ljudi. Sve to je djelo čija korist prelazi na drugoga, sve to je djelo čije je trajanje duže od našega trajanja na dunjaluku. Usluga siromahu, rad za opće dobro, pomoć ljudima i metkom, bilo kako na dozvoljen način, sve to naša ulema smatra boljim ibadetom od posvećivanja Allahu Dželešanuhu na filama, zikrom. Poslanik Muhammed alejselam je rekao, sva stvorenja Božija su Allahova Dželešanuhu porodica. A najbolji između vas je onaj koji je najkorisniji njegovoj porodici. Poslanici su nama uzor. A oni su došli da ljudima čine dobročinstvo. Da ih upućuju. Da im uopćeno koriste i za njihov dunjaluk i za njihov ahiret. Poslanici nisu poslani kako bi se od ljudi izolovali i ibadetu posvetili. Mi znamo da je poslanik Muhammed alejselam jasno, nedvosmisleno ukorio grupu ashaba koji su se željeli posvetiti ibadetu povlačeći se
od ljudi u samoću. Željeli su se posvetiti ibadetu od kojeg će samo oni imati korist. I time nam je poslanik jasno poručio da djela koja donose korist ljudima oko nas, koja unaprijeđuju našu zajednicu, bolja su od našeg osamljivanja u nafili, zikru i slično. Vjernik u vremenu svakom, u okolnosti svakoj, radi ono djelo koje je u tom trenu prioritet, ako je, vodi Allahovom dželešanuhu zadovoljstvu. Kad je napadnuta domovina, kad su ugroženi životi, i metci, čast, i dostojanstvo, vjernik se bori, jer je to djelo koje je u tom trenu prioritet, a ne osamljivanje i posvećivanje Allahu dželešanuhu na filama, zikrom i slično. Kada ti dođe gost, prioritetno djelo, ibadet tvoj je u usluzi tome gostu. Posvetiti se njemu, ispuniti obavezu prema njemu koja proizilazi iz uzvišene nam vjere, a ne zanemariti to, a posvetiti se ibadetu od kojeg samo ti korist imaš. Kada su ljudi oko tebe u nevolji, kada tvom komšiji je potrebna pomoć, prioritetno djelo koje trebaš činiti jeste priskočiti mu u pomoć. To je ibadet kojeg Allah dželešanu i njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ističu kao djela od kojih korist traje i kad mi prestanemo trajati. Kakva bi to bila korist ako je komšiji ugrožen život, ako mu kuća gori? Kakva bi to bila korist od tebe da u svojoj sobi zikriš, a ne priskočiš mu u pomoć? Kad ljudi čine dobro, vjerniku je obaveza pridružiti im se u dobru. Šta god da rade, put kroz selo prave, različite akcije koje unaprijeđuju našu zajednicu, organiziraju, vjerniku je vjerska zadaća. Bog ga i poslanik obavezuju da se u tom dobru ljudima pridruži, da se za to dobro žrtvuje. A kad ljudi čine zlo, kad se okupe u grijehu, vjerniku je obaveza da ako grijeh spriječiti ne može, od njih se udalji, općenito. U svakome vremenu i okolnosti svakoj vjernik prepoznaje djelo koje je prioritetni ibadet i njega čini težeći stići u okrilje zadovoljstva Božijeg. U ovom vremenu sad, danas, kad nam je domovina opet napadnuta, istina drugim sredstvima, ali sa ciljem istim, naša je zadaća činiti ono što nam je u ovom trenu, u ovom vremenu prioritet. Zadaća nam je ujediniti se, složiti oko zajedničkog nam dobra, kako bi kao cigle čvrsto uzidane u zid bili stamen branik domovini našoj. Braćo, zadaća je svakome ko može na bilo koji način, na mjestu na kojem je, na dozvoljen, halal način, na mjestu na kojem je, da doprinese općemu dobru, našem prosperitetu, tomu je vjerska zadaća proizašla iz izvora naše vjere. Svako ko je sposoban da se aktivira i bude odgovoran političar, a politika je služenje dobru,
da je razumijeva kao žrtvu za opće dobro. Vjerska dužnost mu je da to bude. Svako ko može doprinijeti da se ova naša zemlja ekonomski uzdigne, ko može doprinijeti da nam njive i livade ne zarastaju, ko može doprinijeti da nam učionice školske se ne prazne, vjerska mu je dužnost da to čini. To da čekamo da neko drugi za nas to uradi, to vjernik ne radi. To da čekamo da se neprijatelj promijeni, to vjernik ne čeka. Već mijenja sebe, mijenja svoju zajednicu, mijenja ljude oko sebe, snaži, jača kako bi tom snagom, vlastitom snagom, neprijatelja od podlih namjera odvratio. To da dovom se branimo, a to i dovi, nije prethodila naša krajnja žrtva. Nismo učinili sve što je moguće da učinimo. Sve što je u našoj sposobnosti, to nije vjersko učenje naše. Jer vjernik čini dovu onda kada iscrpi sve svoje mogućnosti, oslanja se na Svevišnjeg. Zato je poruka naše vjere, svi u granicama svojih mogućnosti, sposobnosti, odlučno ustanite na put Božiji. I ibadetite onim ibadetom, prioritetno onim ibadetom, čija korist prelazi na ljude oko tebe. Čija korist traje i kad tebe ne bude, nezanemarujući ibadet koji će nam bogobojaznost snažiti. To dobročinstvo, taj aktivizam na koji je i nas hadisi s početka i brojni drugi podstiču, to se, braćo, na zapadu, u Evropi zove volontirati. Volontiranje. Tražio sam, pripremajući se za ovu hudbu, šta je to definicija te riječi? To volontirati. Pa sam našao da je volontiranje dobrovoljno ulaganje vremena, truda, znanja i vještina za dobrobit druge osobe ili za opću dobrobit bez potraživanja imovinske koristi. Braćo, možete li ovakvu definiciju dobročinstva naći u Ilmihalu? Možete li ovakvu definiciju dobročinstva naći u izvorima naše vjere? Kako se to volontirati zove kod nas? To se kod nas zove kako? Dobročinstvo. Dobročinstvo. Pa se dalje kaže da volonteri nisu plaćeni. A zašto nisu plaćeni? Ne zato što je njihov rad besplatan, već zato što je njihov rad neprocjenjiv. Koliko to košta kad dođeš na tabut, onaj tvoj dan čišćenja mezarja? Koliko to košta kad dođeš na tabut, onaj dan kojeg si sebi odredio da ideš čistiti džamiju u svome mjestu i selu? Koliko to košta ono djelo kad si uklonio neku smetnju s puta da ne smeta tvojim komšijama i seljanima, sugrađanima tvojim? Koliko to košta dobročinstvo koje si uradio, a mi ne napredujemo? Ako ne nazadujemo, umjesto stojimo, zato što imamo potpuno neislamski, apsolutno pogrešan pogled na život, jer nas 90% misli da je bolje džaba ležat nego džaba radit. Jel tako? A može li vjernik džaba radit? Može li vjernik džaba radit? Zamisli! U učionici pokraj tebe, dragi srednjoškolče, studentu, sjedi tvoj prijatelj i prijateljica kojem fizika baš najbolje ne ide. Volontiraj! Allah Dželešanuhu i njegovi meleki blagosiljaju onoga koji poučava ljude dobru. Uistinu,
Allah Dželešanuhu, svi stanovnici nebesa i zemlje, čak mrav u svome skrovištu, riba u vodi, mole Allaha Dželešanuhu za onoga koji poučava ljude dobru. Možeš misliti kakvo dobročinstvo bi bilo da držiš ti koji znaš, onima koji ne znaju časove matematike, fizike, šta da činiš dobročinstvo, čitaj da volontiraš. Zamisli da ovi naši penzioneri, a mi, hvala Bogu, imamo mnogo mladih penzionera. Zamislite da u svom selu ovu omladinu počnu učiti kako se kalemi. Pa da nam ne propanu, ne nestanu iz naših baši i njiva kaničke kraljice, jeribasme zrnke. Zamislite, ništa ne rade, leže vazda. Ali znaju sve šta je ko pogriješio u političkom, ekonomskom i drugome smislu. Pokrenite se. Budite korisni do zadnjega trena svoga života. Jer kad s ovog svijeta odemo, ni u šta se nećemo moći pouzdati. Ni u šta. Osim u dobročinstvo. A šta je to dobročinstvo? Sad izostavljam riječ volontirati, nego čitam definiciju. Istu. Dobročinstvo je dobrovoljno ulaganje vremena, truda, znanja i vještina za dobrobit druge osobe ili za opću dobrobit bez potraživanja imovinske koristi. Ti ideš učiniti to dobro djelo i to se ne plaća. Ne zato što ne vrijedi, već zato što se ne može platiti. Molim Boga dragog da nas pomogne, da razmislimo o sebi i o onome šta bismo mogli učiniti, a ne činimo. Amin.